Lijep pozdrav svima, do sad nam je propalo 7 milijuna doza spasa koje nitko ne želi, a vlada za 5,8 milijuna eura kupuje nove doze. Znači, s jedne strane nitko to više ne želi, a vlada kupuje nove. U Hrvatsku je do sad dostavljeno 12,2 milijuna doza u vrijednosti od 201 milijun eura. Znači, ako nam je propalo do sada ovih 7 milijuna doza, znači u grubo nekih stotinjak milijuna eura nam je propalo. Jedna zamolba, ako gledate, a niste pretplaćeni, ako vam nije teško, pretplatite se na kanal, to je besplatno. Spas i dalje stiže. Pandemija nevidljivog neprijatelja, kaže, u međuvremenu je pala u treći plan. Za ubadanje više praktički nema nikakvog interesa. Ali spas i dalje stiže. U ovoj godini, kako doznajemo, nabavljeno je 237 tisuća doza ubadanja u vrijednosti od 5,8 milijuna eura. Znači, 237 tisuća 400 doza će doći. Kaže, to je očito posljedica ugovora koje je Europska komisija u jeku pandemije sklopila sa farmaceutskim kompanijama. Sada kada je to sve završilo, zašto se farmaceutske kompanije ne odreknu tog dijela, znači, isporuke, kada je već sve gotovo, kada već sve zemlje imaju toliko toga da bacaju, da spaljuju, da ne mogu to iskoristiti, ali ne, budući da je njima samo profit na prvom mjestu i ono što je najbitnije, a ne zdravlje, naravno, kao što smo do sada govorili, onda te farmaceutske kompanije se i dalje drže tog ugovora, pa će države i dalje nastavljati plaćati, evo, kao što to radi Hrvatska. Znači, iako ogromne količine tih doza propadaju, iako su potrošeni veliki novci, nastavlja se i dalje sa naručivanjem, odnosno plaćanjem novih doza. U biti, ne naručuju oni sada, znači već je to ranije naručeno, ali kažem, može se taj ugovor promijeniti, ali mogu i farmaceutske kompanije reći, ok, ono, vidimo da više od tog nema ništa, da završimo tu priču, ali neće, naravno, zato što im to nije u interesu. Jel? Treba uzeti i zadnju paricu. Prema službenom dokumentu koje je Ministarstvo zdravstva ovog tjedna uputilo na javno savjetovanje, hrvatska vlada je za razdoblje od 2020. do 2023. rezervirala punih 19,2 milijuna doza različitih proizvođača, znate, ono, da ljudi mogu birati kojeg će proizvođača uzeti. Jel? Znači, po toj nekakvoj njihovoj logici, nas ima nešto manje od 4 milijuna, znači svakom više od 4 doze. Ono, dosta optimistično, jel? Međutim, eto, nije se taj plan baš obistinio. U Hrvatskoj je do sad stiglo oko 60% te količine, dostavljeno je ukupno 12,263.890 doza, a trošak te nabave iznosi 201.976.959 eura. No, velika količina dopremljenih doza uopće nije iskorištena za ubadanje građana, barem ne u Hrvatskoj. Za tu je svrhu upotrebljeno tek 5,361 na 1133 doze, dakle 43%. Drugim riječima, gotovo 7 milijuna doza je ili još uvijek u skladištima, ili je donirano, ili je pak uništeno, uglavnom zbog isteka roka trajanja. Tako da, to je što se toga tiče. Pazite sad ovo, znači, kada se tu traži koja je cijena tog proizvoda, onda je to korporativna tajna. Znači, ne može se doći baš onako do točne cijene, isto tako kao što je korporativna tajna ili ti ga poslovna tajna sastav tog spasa. Jel, vi ne možete doći do potpunog sastava, jel, onda znate što je unutra. To je poslovna tajna. Znači, to je poslovna tajna i vi to trebate uzeti, to je za vaše dobro, standardno. Tako da, eto, to je toliko što se toga tiče. Nešto što se nadovezuje na tu cijelu priču je ovaj članak u novinama koji kaže: iznenadna srčana smrt sve je češća.
svi sportaši iz rizičnih skupina morali bi ići na detaljne preglede. Sad, što su to, odnosno koji sportaši spadaju u rizičnu skupinu, da li su to oni sportaši koji su možda konzumirali te doze spasa, ne znam, možda se misli na njih, ili možda su te iznenadne smrti jednostavno posljedica klimatskih promjena, najvjerovatnije. U Dugopolje stiže robot Lesi, odvozi posuđe i poslužuje hranu, ne znam da li i laje usput. Znači, robot Lesi. Novost restorana je robot za posluživanje koji će pomagati osoblju u restoranu i posluživati goste. Servisni robot Lesi visok je 1,29 m i teži 59 kg, samostalno poslužuje hranu i piće te odvozi posuđe. Slušah neki dan ovo na radiju, odnosno eto, bila je ta reklama u međuvremenu, gdje upravo govore o tom kao dođite u Dugopolje u naš restoran i budite među prvim gostima koje će naš robot Lesi poslužiti. Onako baš super, revolucionarno, jel? Ako se nastavi ići u tom smjeru, onda će za par godina biti puno, puno robota Lesija kako u restoranima, općenito u ugostiteljskim objektima, u trgovinama i tako dalje. Onda će možda postojati oni retro kafići, pa ovako kada se sastanete s nekim pa ćete možda se konzultirati, hoćemo li tamo onaj retro kafić, tamo i dalje rade ljudi. Tako da ono što je do sada bila znanstvena fantastika u filmovima i nekakvi futuristički filmovi, evo to polako postaje realnost. Nesvakidašnji sudar, ptica udarila u nos aviona, mislim nije se ovo sada dogodilo, ovo je vjerojatno stariji članak, no čisto usporedbe radi, pogledajte ovdje kakvu je štetu mala ptica napravila avionu, vidite kako se avion proveo u ovom slučaju, i sad čisto usporedbe radi, sjetimo se kako su se tornjevi blizanci proveli kada se avion zabio u te tornjeve. Tako da evo, zgodna usporedba. U Hrvatskoj se dogodio slučaj, tragičan slučaj, o kome se danas cijeli dan priča. Naime, mladić je prijatelja tukao do smrti. Uz takve prijatelje, što će ti neprijatelji? Znači, ne trebaju ti neprijatelji. I zanimljivo je da tom mladiću koji je na takav način istu kao prijatelja do smrti, njemu prijeti od 3 do 15 godina zatvora. Znači, teoretski on može dobiti 3 godine zatvora i ponovno je na slobodi. Ono što je zanimljivo je to da napadač nije prijavljen za ubojstvo, već za kazneno djelo teške tjelesne ozljede s posljedicom smrti. I prema tome, kažem, prijeti mu od 3 do 15 godina zatvora. Znači, ja ne znam, evo, na koji način se ovo ovako okarakterizira. Ali dobro, evo, što reći, je li ubiješ čovjeka, možeš znači teoretski dobiti 3 godine zatvora, nakon 3 godine si ponovno na slobodi i bože moj, je li možeš ponovno raditi što te volje. Tako da, evo, vidimo kako imamo super, super zakone i super sudstvo i pravosuđe i sve ostalo, je li, kompletno. Što se tiče institucija koje naravno odrađuju svoj posao vrhunski. Toliko za ovaj video, evo, hvala na gledanju, lijep pozdrav i svako dobro.